Tko kaže da se iz garaže ne može promijeniti svijet? Mladi osječki poduzetnik Matija Kopić iz svoje garaže prije 1,5 godine promijenio je pogled na farmerski posao. Tko kaže da se iz vlastite garaže ne može uspjeti van granica Hrvatske? Mladi osječki poduzetnik Matija Kopić prije 1,5 dana pokrenuo je tvrtku Farmeron i preokrenuo svijet poljoprivrede na glavačke. Farmeron je aplikacija koja farmerima pomaže u izračunu isplativosti uzgoja stoke. Dakle, Farmeron je u biti se rodio kao pomalo obiteljska priča, jer dakle, moja obitelj je već jako dugo godina vrlo aktivna u poljoprivredi. Moj otac je proizvođač kukuruza, žita, dakle, poljoprivreda nekako kola u krvi u mojoj obitelji i općenito, ja mislim, većina moje obitelji je na neki način povezana sa proizvodnjom hrane na ovaj ili onaj način, a ja onako kao crna ovca sam završio u informatičkoj industriji. Farmeron ima 370 partnera, a najveći interes za aplikaciju dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. Put do ove respektabilne brojke vodio je preko Seed Campa u Ljubljani i Londonu. Posebno je u ovoj priči zanimljiv London, gdje je GrabCAD prvu nagradu od 25.000 eura prepustio upravo Farmeronu. Dečki koji su osvojili nagradu osim same investicije koju smo svi dobili kao sudionici koji smo bili pozvani tamo, dečki su prepustili tu nagradu nama jer Hardy, on je danas moj prijatelj, osnivač GrabCAD-a, jedne estonske tvrtke, je jednostavno vjerojatno osjećao da bi u tom trenutku mi mogli bolje taj novac iskoristiti, jer doista ta tvrtka je jako dobro poslovala već u to vrijeme i bila je daleko ispred svih nas koji smo bili tamo i ja mu se na tome doista zahvaljujem i iz toga se izrodilo jedno krasno prijateljstvo. Resma Sohoni iz Seed Campa, Robin Clay iz Accelerator grupe i Dave McClure iz 500 Startup prepoznali su vrijednost aplikacija i u njen razvoj uložili ukupno $200,000. Nije svaki novac dobar, recimo to tako, jer uvijek kao poduzetnik morate težiti okupljanju tima investitora koji će maksimalno doprinijeti razvoju vašega projekta svojim ekspertizama, svojim znanjima, svojim iskustvima. Dakle, uvijek rađe uzmite novac od nekog investitora koji recimo je već prošao kroz izgradnju nekakve tvrtke kao što ju vi gradite, a nije neki recimo previše poznat ili razvikan investitor, međutim donosi tu dodanu vrijednost u vašu tvrtku osim samoga novca. Aplikacija se razvila, tvrtka danas zapošljava 6 ljudi u Hrvatskoj i 2 u Americi, a uskoro planiraju zaposliti još nekoliko ljudi. Danas smo fokusirani na 2 velika tržišta, dakle to je Europska unija i SAD. Dakle, ne mogu reći koje nam je važnije, mogu reći samo da imamo više uspjeha trenutačno na tržištu Europske unije. Zašto? Zbog toga što smo tu ostvarili neka strateška partnerstva preko kojih distribuiramo i preko kojih planiramo tek razvijati svoju prodajnu mrežu. Iz Farmerona poručuju, počnite realizirati svoje ideje. I to još danas.